infrastrukture Olega Butkovića sa suradnicima. Ministricu regionalnog razvoja i fondova Europske unije Natašu Tramišak sa suradnicima. Zatim saborskog zastupnika Gorana Ivanovića. Čega su sredstva kohezijskog fonda Europske unije, recimo 50 godina svih Osjećana, je konačno ćemo dobiti. Radnju podružnja po ulici Svetog Leopolda Bogdana Mandića, posjetiti jedno od najvećih gradilišta u Hrvatskoj.